Hej, što ti je? Loše si zbog onog što je bilo na stazi? Budi miran, sve će se već nekako riješiti. Pa, ali stvarno ne razumijem, Daniela, jer kao i ja i svi oni obožavaju ples na rolama. Simon, stvari su jednostavne. Neki ljudi se predomišljaju. A znaš zašto je to tako? Jer ne znaju što žele. A kad je netko siguran u ono što želi, onda to i postigne. Da, ali nekad ima i prepreka u životu. Da, dobro. Ali ima načina kako prevladati te prepreke. Drugim riječima, uvijek sam sigurna u ono što želim. Jesi ti siguran što želiš? Misliš na natjecanje? Ne, dobro da, na natjecanje, ali i na druge stvari. Jesi razmislio o razgovoru? Daniela, ja te ne želim povrijediti. Stvarno. Dobro, ali u redu je, nema problema, Simon. Znam jedan način kako da ti objasnim što osjećam. Znaš? Luna,